Zamislite mjesto gdje se želje ostvaruju. Gdje čežnja vašeg srca može postati stvarnost. Što kada bih vam rekao da je to mjesto na dohvat ruke? Sve što trebate učiniti je predati svoju želju meni. Želim. Što je to? Ma što to radiš? Valentino, ne jedi to! Nije upalilo. Gdje je ta čarolija? Ja govorim. Ha! Ko bi rekao da će mi glas biti tako dubok? I dok zvijezda sada sjaj me vodi, ne bojim se jer slijedim njezin trak. I neće biti lagan put moj novi, al svladat mogu sve, to dobro znam. Disneyland predstavlja priču koja se stvarala cijelo stoljeća. Sve nas. Samo u kinima.